Godinu na izmaku u Bihaću su na kulturnom planu obilježile vrijedne izložbe, promocije knjiga, ali i znanstveni simpoziji i radionice, koji su svojim nekonvencionalnim pristupom pomjerale granice ekspresije i interpretacije, nudeći posve novu percepciju zbilje. Predavanje Oči i uši u modi, audiovizualna tehnologija kao ekstenzija čovjeka, uvelo nas je u svijet multimedijalizacije društvene sfere i javnosti današnjice, problematizirajući pitanja koja primjena unaprijeđene audiovizualne tehnologije otvara, zbog čega više ne pitamo snima li se, nego tko, kako i zašto bilježi svaki naš korak. Time se bave ne samo historičari, znači radi se o ne samo savremenoj umjetnosti i filmu, nego se radi u stvari isto o građanskim pravima, radi se o politici, o odnosima moći i recimo ti koncepti jednostavno problematiziraju, tako reći, društvo i društvenu svijest. Pod okriljem odsjeka za dizajn Tehničkog fakulteta u Bihaću realiziran je i dokumentarističko-umjetnički projekt Retrografija dizajna. Zahvaljujući mladim angažiranim umjetnicima i studentima dizajna, ponovno je nakratko, poput sna ljetne noći, oživio atelje Bihačke polijetilenke, evocirajući dizajnersku prošlost nekada diva, a danas ugaslog poduzeća. Onaj materijal koji je ovdje još uvijek dostupan, a to su reprografski materijal, logotipi, crteži, skice, dokumenti. Mi smo to sve uzeli kao predmet naše umjetničke ili dizajnerske analize. Postindustrijski, postsocijalistički, postkapitalistički, neoliberalni. Pojmovi su koji su se najčešće mogli čuti tijekom znanstveno-stručnog simpozija Historija sadašnjosti. Projekt je okupio naše u međunarodnim krugovima afirmirane filozofe, sociologe i povjesničare umjetnosti, koji su u jedinstvenome i obranjenom prostoru Bihaške gradske galerije govorili o najaktualnijoj temi današnjice, a to je dehumanizirajući koncept neokapitalizma.